U jednom od najljepših gradova Hrvatske, Dubrovniku, dogodio se jedan strašan zločin koji je i danas nepoznat javnosti. Na kraju ću ti pokazati detalje istrage i psihološki profil počinitelja, ali prije toga moramo krenuti od početka ove misteriozne priče. Trag tame je kanal koji vam donosi najmračnije i najzanimljivije true crime priče, a ja sam vaš voditelj kroz ove misteriozne događaje. Dubrovnik, grad poznat po svojoj lijepoj arhitekturi i turističkim atrakcijama, sakriva i mračne tajne. Jedna od njih je smrt mlade žene koja je pronađena u jednom od gradskih parkova. Policija je odmah pokrenula istragu, ali detalji o slučaju su i danas strogo čuvana tajna. Ono što se zna je da je žrtva imala svega 25 godina i da je bila turistkinja iz inostranstva. Prva tačka u istrazi bio je pregled mjesta zločina. Pronađeno je tijelo žrtve u jednom od parkova, bez ikakvih tragova nasilja ili borbe. Policija je pretpostavila da je žrtva možda umrla od predoziranja ili nekog drugog faktora koji nije povezan s nasiljem. Međutim, detaljna autopsija otkrila je nešto potpuno drugačije. Žrtva je umrla od otrova, a otrov koji joj je ubio bio je nešto što se rijetko koristi u tako smrtonosne svrhe. Druga tačka u istrazi bio je pregled života žrtve. Ono što su istražitelji pronašli je da je žrtva imala veoma burni život. Imala je nekoliko prijavnica i bila je poznata po svojoj avanturističkoj prirodi. Međutim, istražitelji nisu pronašli nikakvih dokaza koji bi upućivali na to da je žrtva bila u nekom obračunu ili da joj je netko htio nauditi. Treća tačka u istrazi bio je pregled ljudi koji su bili u blizini mjesta zločina. Policija je razgovarala s nekoliko svjedoka koji su vidjeli žrtvu u noći prije njezine smrti. Oni su rekli da su je vidjeli u jednom od lokalnih barova, gdje je bila sa još nekoliko ljudi. Međutim, nitko od tih ljudi nije bio u stanju da pruži detaljan opis osoba s kojima je žrtva bila. Konačno, poslije mjesecima istraživanja, policija je pronašla počinitelja. Bio je lokalni stanovnik koji je imao povijest nasilja. On je priznao zločin i rekao da je žrtvu ubio iz osvete jer je mislio da ga je izdala. Međutim, istražitelji su otkrili da je počinitelj imao i drugi motiv. On je bio ovisnik o drogi i je žrtvu koristio za dobijanje novca. U ovoj priči vidimo kako istražitelji moraju koristiti sve raspoložive informacije kako bi riješili slučaj. Oni moraju pregledati život žrtve, razgovarati s svjedocima i proučavati dokaze s mjesta zločina. Na kraju, otkrivanje počinitelja i njegovog motiva donosi zaključak ove misteriozne priče. Na kraju ću ti pokazati detalje psihološkog profila počinitelja i kako je njegova ovisnost o drogi dovela do ovog strašnog zločina. Pretplati se za novu istinitu priču svake sedmice. Zaprati trag tame i uključi zvonče.